Dobar dan, pozdrav svima iz studija Prve školske televizije. Drago mi je što danas mogu najaviti našega gosta. To je urednik dugovječne televizijske emisije. On je publicist, on je novinar, on je rock glazbenik, on je i pisac znanstvene fantastike. On je Krešimir Mišak. Krešo, dobar dan. Dobar dan. Nešto si često u posljednje vrijeme u Varaždinu? Pa dogodilo se da se otvorio klub Kulturana u 12. mjesecu, ako sam dobro shvatio, su ga dečki otvorili, pa su zvali radi svirke, tako predavanja. Mislim da ima unutra i raznih predavanja i koncerata. Pa evo, pri dva tjedna svirla grupa Hakuna Matata u tom klubu za koji se, nadam, podsjećamo na one razne setove i takve po formatu. Dobre zvuke na bini, dobar monitoring i sve drugo, tako da, ono, to je bio zapravo razlog, pa evo nas opet danas u Kulturani, pa tako je tu i kod vas. Ali ovaj put razlog je nova knjiga. Smrt transhumanizmu u sloboda narodu. Ajmo onda od naslova, transhumanizam. Kako bi objasnili to našim mladim gledateljima? I onim pa, primijetio sam da ljudi zapravo, mada pojam ovako cirkulira među ljudima, znate kako je to, svi su mi nekim balonima poznanike i prijatelja. Pa kad ti s nekim pričaš, nakon nekog vremena imaš osjećaj da sve što ta neka skupina ljudi među sobom podrazumijeva, da zapravo su svi čuli, onda iziđeš van i shvatiš da ima beskonačno puno tih balona. Tako sam primijetio da je taj pojam transhumanizam nije baš poznat, mada postoje diplomski radovi koji su recimo citirani u prvom poglavlju. Postoje i proučavanje na svijetu, mnogi zapravo područja pokriva ta tema. A u stvari se radi o nadilaženju, takva je ideja transhumanizma. Znači, transhumanizam u doslovnom smislu znači više nego ljudski. Znači, nadilazanje ljudskih ograničenja. E sad, ovaj transhumanizam kojem danas svjedočimo je u stvari tehnološki transhumanizam. Znači, on pokušava nadići ljudska ograničenja kroz tehnologiju. Prije svega kroz ono što zove ICT, pa neuroznanosti, ne znam, ove, genetika i nanotehnologije. To su četiri područja koja pokušavaju zapravo spojiti de facto čovjeka sa strojem. To ima svojih dobrih strana, ali naravno to ima zapravo, to zapravo nema nijednu dobru stranu osim utilitarnosti, zato jer se mi zapravo moramo prvo dogovoriti što su dobre strane. Dakle, sam transhumanizam kao koncept je nešto što bi ja smatrao nekakvom vječnom željom čovjeka da nadvlada svoje ograničenja. Ali trebamo razlikovati ovaj normalni, organski, prirodni transhumanizam gdje čovjek usavršava samog sebe, pa onda može, ne znam, kao karatist ne znam, nekakve cigle prelomiti rukom. Transhumanizam bi stavio ruku od titana. Ovaj transhumanizam stvari... ako čovjek nema ruku, a recimo dobije ruku, onda je to dobra stvar. Ovdje ovako se radi. Taj transhumanizam treba razlikovati od čistog pojma kiborgizacije. Zato jer kiborgizacija i na kraju krajeva i sam transhumanizam će se ljudima i prodavati uvijek pod krinkom zapravo zdravstvenih dobrobiti. Pa zar ne bite čip u glavu ako imate Alzheimer da vas lako nađu i tako dalje i slična rješenja, pa se onda tako mijenja nekakva standard normalnosti. Sama kiborgizacija u stvari u smislu mijenjanja dijelova tijela ili tak poboljšavanja pomoću nekih, ne znam, možda kibernetičkih oklopa ili tako dalje, nije tu u stvari sporno. Ovdje je sporno, mislim sporno. To je onaj dio koji je još uvijek mehanički, koji ne zadire u narav čovjeka, niti ne zadire u pitanje što je čovjek. Jer tehnološki transhumanizam ima neku svoju ideju kao loadati čovjeka u cloud, liše stvoriti mu besmrtnost, on je kao neka kvazi religija. Uskrsnut mrtve. Dobro, pa je li to malo ipak onak zvuči malo pretjerano? Sve ovo što sam ja sad rekao su rečenice i citati najvećih svjetskih transhumanista i fizičara svjetskog kalibra. Oni su ti koji to govore. Sad se ne sjećam koji je to fizičar, nije Kip Thorne, on je sa Carlom Saganom radio. Frank Tipler, recimo, poznati jedan fizičar koji se bavio rotirajućim svemirom. On je recimo rekao da će uskrsnuti sve mrtve, zato jer će s pomoću podataka napraviti nekakve kao kopije u nekakvoj virtualnoj stvarnosti, da će transhumanizam osigurati besmrtnost, jer kao ti umreš, pa onda ti oni loadaju tvoje misli kao u cloud, pa ćeš tamo živjeti. I da na taj neki način zapravo transhumanizam u stvari mnogi opisuju kao nekakvu pseudoreligiju, jer on u stvari ima glavni cilj svoj osigurati čovjeku besmrtnost. Naravno, pravo je pitanje na kakvim se temeljima zapravo i idejama gradi takva ideja, jer mi nikad se zapravo nismo dogovorili oko toga što je čovjek. Danas postoje dva pogleda na svijet, uvijek su postala samo dva. Da li svijetom dirigira slučaj ili možda svijet ima neki središnji organizacijski princip. Ako smatramo da onako se slučajno dogodimo pa umremo, naravno da se možemo jedno bojati za taj naš život pa daj vječnost u klaudu.
Ali ako prihvatimo recimo ezoterijske tradicije koje kažu da u stvari se duša, možemo reći, učitava u neku vrst u stvari virtualnog tijela, kao što se radi u virtualnim stvarnostima, onda bi mogli reći da bi zapravo to bio neka vrst zatvora za dušu i percepciju. Tako da u svakom slučaju ono što transhumanisti propagiraju jest besmrtnost, naravno, ove početne faze, mi smo još u fazama veće efikasnosti. Ali njihova ideologija je vrlo jasna, vrlo izražena i tu nema nikakvih velikih zapravo misterija. To u stvari nije ništa misteriozno. I to se odvija cijelo vrijeme na području tih četiri znanosti koje sam spomenuo, sa idejom da je čovjek isključivo materijalno biće i tako dalje. Međutim, 21. stoljeće donosi mnogobrojna iznenađenja i po tom pitanju. Hoće li onda čovjek moći birati, hoće li biti analogno ili digitalno biće? Pa upravo se radi o tome da čovjek neće moći birati. To je jedan glavni problem. Dakle, ti imaš danas recimo na izbor dvije vrste, da kažem, transhumanizma. Jedna je bila tehnološka, čip u glavu, odmah se na, nešto kako je išlo, novi oblik života, vidi sve gradovi, stratosfere i to, ili analogni. Trebamo se zapitati što to jest taj analogni. Ako gledamo samo iz perspektive tehnologije ili računanja, jer ono što transhumanisti imaju u svojoj nekakvoj pretpostavci, da oni vide čovjeka i mozak isključivo kao uređaj za računanje. U njihovoj cijeloj ideologiji nema onog što je središnje za čovjekov život, a to je doživljaj. Znači, onaj koji percipira. Zato oni uvijek kažu virtualna stvarnost, prividna. Oni simulacijska hipoteza ili svemir simulacije. Oni nikad ne pričaju o izvoru koji je zapravo neobjašnjiv. Otkuda zapravo sve to skupa dolazi. Tako da se taj transhumanizam zapravo ovaj puta nudi kao šatru izbor, jer transhumanizam je u stvari nastavak jedne tradicije koja se zvala eugenika. Eugenika isto htjela poboljšavati ljudski rod tako što će pobiti sve mentalno retardirane što su radili 30. godina. E onda je postalo nepopularno taj pojam, ali u stvari poboljšavanje ljudskog roda kao kolektiva je ostala ideja eugenike koja se pretočila u transhumanizam. Drugim riječima, ovdje se radi o povećavanju neke ideje kolektiva, a ne samog pojedinca. I zbog toga se pojedinac u to mora na neki način prilagoditi. I za što se događa? Novi eugeničari 60-ih, 70-ih su rekli ne, u redu, čovjek će imati izbor, nećemo više kao prije. Ali kakav ti danas izbor zapravo imaš? Možeš li živjeti bez mobitela? Možeš li živjeti bez e-maila? Što će se dogoditi kada nigdje neće raditi ljudi, nego već ono što se događa na automatima, raznim aparatima, s autoputa, u avionima, drugdje, kartice, logire, na kraju kraju u restoranima brze hrane i već to. Šta ćeš ti zapravo u takvom virtualnom svijetu moći birati? Hoćeš li biti analogan? Nećeš moći. U stvari ćeš moći birati iznutra. Da li ćeš dopustiti da ti taj sustav percepciju zatoči? Ali to je već jedna druga priča. U biti je ista, ali... Koliko smo blizu ili daleko, mislim, govoreći o godinama? Pa gledaj, ti transhumanisti u stvari imaju neke svoje hodograme koje se meni čine preoptimistični. Stvarno, evo recimo, ruski milijarder Dmitri Ickov je napravio taj projekt Avatar A, B, C i D. To je njegov projekt na kojem on radi. Ovo nije nikakva znanstvena fantastika. To je realnost. I zapravo mi ne znamo kako će svijet izgledati za 5 godina, prvi put u povijesti. I što je on rekao? Prvo ćemo napraviti Avatar A. To će biti znači čovjek koji će pomoću sučelja imati proširene mogućnosti jer će upravljati robotima ili možda nanorobotima ili bilo čemu. Onda ćemo jednostavno ugraditi u drugoj fazi, dakle avatar B, mozak čovjeka u poboljšani stroj, poboljšano tijelo, spojeno i ti si zapravo na neki način samo mozak nadograđen u potpunosti, zapravo drugo ni nisi više. U trećoj fazi, avatar C, kaže on, će biti kopiranje sadržaja mozga u silicijski mozak. Tu je ta ključna stvar da li se mozak u stvari može iskopirati, da li u stvari umi svijest u mozgu, kao što neki misle, a ja mislim da je to zastarila ideja 20. stoljeća i da to danas niko ozbiljno zapravo ne može misliti. Otkad postoji neuroplastika, neuroplasticitet upoznat, otkad je epigenetika postala priznata i kad vidiš da nekakva volja ili namjera utječe na tvoj mozak, na neuroplastiku, ti vidiš da je mozak neko sučelje, to sigurno je. A da li baš svijest tamo? Ljudi na kraju krajeva imaju izvantjelesna iskustva, kad umiru, odu izvan tijela pa pričaju šta su sestre pričale u drugoj prostoriji. U Urmovet Jungu se pokazalo da svijest može prekoračivati vrijeme i prostor. Dakle, nije ona isključivo vezana kako smo mi naučili misliti na svijest. Što kaže službena znanost na to? Službena znanost ne postoji kao pojam. Šta to znači službena znanost? Nema tu nekog dekreta. Da li pričamo o paradigmi? Na kraju krajeva, tehnološki transhumanizam je izraz te znanosti. Ona to smatra najnaprednijim. Zašto? Zato jer upravo se temelji na materialističkoj paradigmi u kojoj čovjek i sve drugo jest samo materija i samo rezultat slučaja. Međutim, ako pogledamo od druge neke
koncepte koje postoje, recimo britanski biolog Rupert Sheldrake, koji pokazuje da postoje neki nacrt morfogenetska polja. Ako pogledamo nove spoznaje o fraktalnoj geometriji prirodi svemira, mi odjednom vidimo da svemir ima neku strukturu i da je ona zapravo u polju i da ona nematerijalna. To je nalik nekoj geometriji. I to znači da postoji nekakav središnji organizacijski princip, a nije sve samo gomila slučajnosti i za koje ti treba milijarde godina da se dogodi nešto što je statistički potpuno nevjerojatno. Recimo, ne znam, ono spontani nastavak života ili uostalom mnoge ideje koje su vezane uz te mutacije koje kao, ne znam, stvaraju kompleksne sustave poput nas. Pa mi imamo, mislim, ne znam koliko je poznato, ljudi danas još nisu gledaju tijelo kao kosti i kao meso, ali tu postoji recimo jedan cijeli sustav koji zove fascija. To je sustav vlakana koji poput paukove mreže drže naše tijelo u napetosti. I taj sustav vlakana je cijelo vrijeme tu, on je od najdebljih vlakana do najtanjih, na kraju se već briše granice između fascije i samog tkiva ili stanice. Znači, takav jedan složeni sustav ili bilo koji drugi, oko ili tako dalje, je nekako konceptualiziran. On je cjelovit i ne može funkcionirati ako nije cjelovit. Tako da, mislim da ta paradigma iz koje proizlazi tehnološki transhumanizam jest u stvari ta materialistička paradigma koja dominira zapadnom mišlju, da kažem, zadnjih 150-200 godina, otišla je u neku krajnost, jer ona je nastala zato da bi zapravo nadmašala one stare religijske ideje koje su opet imali svoju tvrdoću i krutoću, pa su pokušali neku objektivnu metodu naći, ali nažalost čini se da u suvremenoj paradigmi jednostavno nedostaje subjektivni doživljaj. To je kategorija koju mi živimo, koja nam određuje cijeli život, ali ona u znanosti ne postoji. Zašto? Jer se ne može normirati i zato jer je subjektivna. Ali to ne znači da nije stvarna i to ne znači da zapravo čak ona nije možda cijeli naš život. Tu kategoriju doživljaja transhumanizam tehnološki u potpunosti ignorira, recimo. Ajmo sad iz tih sfera vratiti se u ove ovozemaljske. To su ovozemaljske, nažalost. Da, da. Ali žele biti onozemaljske. Pa da malo kažemo nešto i o emisiji koja se emitira od 2002. Uh-huh. Na rubu znanosti. Svojevremeno je bilo i nekih zahtjeva da se ona ukloni. Koliko je to sad onak stabilno? Dakle, ima nekih prigovora u posljednje vrijeme, nema. U biti nije nikad bilo nikakvih zahtjeva, osim ako ne pričamo o onim kategorijama internet wars. Ono, gdje ljudi po internetu svako malo pišu neke peticije i tako dalje, kakvih ja isto dobijam dosta tjedno za razne točke. Pa to je zapravo, nije u stvari iznutra gledano, nikad taj neki kontinuitet nije bio niti narušen, niti samo se pretakao iz jednu u drugo. Ne sjećam se sad nekih, sjećam se mnogobrojnih kriznih situacija po pitanju nabavke sadržaja. Stresa, gosti i tih dalje. Ali po ovom, kako je išlo, jednostavno se tako koturalo i eto, čudo je koliko se čovjek može skoturati nakon evo, 18 godina. Ja se sjećam kada je počela emisija Na rubu znanosti, ona je bila jedna od četiri. Znači, ponedjeljkom na večer su išle emisije, jedna je bila o prirodnim znanostima, jedna je bila o društvenim, jedna o etici i jedna Na rubu znanosti kao. I onda pomalo su ove dvije nestale, pa je ova treća, pa tako. A ti si zapravo počeo na radiju? Pa ja sam na radiju radio od 1988. godine u obrazovnom dječjem programu, dok sam bio u trećem srednje, u emisiji Eko Eko. I to sam ja, onako, ponedjeljkom bilo dobro, svaki ponedjeljak kad je popodne škola, ja imam snimanje u 7 na radiju i tako. To je bilo meni fora. Ja sam prije svega imao sklonosti radio, jer sam skupljao ploče. Pa sam imao osjećaj da je radio dobar meri da druge maltretiraš svojim pločama, ali se ispalo drugče. I onda, niš, kad sam otišao u vojsku i kad se vratio, u stvari, negdje 93. se tek opet program normalizirao, pa su krenule dječje emisije i to. I onda sam radio tamo negdje od 2002. dječju emisiju o sportu, pun pogodak, prvi sat o obrazovanju, nedeljne neke emisije. I onda tako, jednog dana sam zapravo kao neki izlet počeo raditi emisiju Na rubu znanosti na prijedlog Domagoja Burića i Jasne Burić zapravo ne predložila njemu mene, a on je imao tu ideju, samo nije znao ko bi je provodio u dijelo. I mislio sam da će to biti neki izlet, kao svakih 4 tjedna jedna emisija, još sam mu rekao pa nema puno tu tema, ima samo 10 tema. Jer u to vrijeme, mi moramo znati da je to vrijeme kao prvo što današnji gledatelji uopće ne mogu zamisliti, a mi možda stari malo možemo, dakle to vrijeme bez YouTube-a. Znači YouTube se pojavio 7. i 8. nevjerojatno je promijenio sve, znači nema YouTube-a. Ako može itko zamisliti takav svijet. S druge strane, mnoge ideje i koncepti još nisu tako prisutni kao danas. Danas, recimo, vidimo, s jedne strane se stalno spominje koncept buđenja svijesti
što u stvari znači buđenje percepcije, uočavanje nekih poveznica, prvo onih društvenog inženjeringa, a onda je onih sinkronicitetnih koji utječu na tvoj vlastiti život, tog nacrta tvog života. Paralelno s tim postoji teorija urote kao drugi popularni izraz, kojim se pokušava obezvrediti uočavanje te povezanosti. Zato buđenje svijesti i teorija urote su u stvari dva načina da se kaže jedno te isto. Ovisno da li to uočavaš ili želiš to jednostavno etiketirati kao nekakvim znakom zabrane kretanja, da se čovjek misli da je to nešto društveno neprihvatljivo. Kao što i je, kad se nekog želi uvrijediti, onda mu se tako nešto kaže. Kako su zaširile onda te teme i taj krug? O tom se baš i radi. Te 2002. godine, evo ja sam sjećam da sam rekao doma, gledaj, postoji samo 10 tema. Jer makar man nije poznavao, to je bio faktor sreće ili sinkronicitet, jer sam ja jako dobro poznavao tu materiju. Imao sam sve knjige o tome, koliko ih je 90-ih bilo. Tog nije bilo puno. Ja nije uvijek čuje, tu ima samo 10 tema ukupno. Imaš Atlantidu, NLO, kriptozoologiju, opći potop, parapsihologiju, tuk. Ono je bilo, pa dosta za jednu godinu. Ajde, dobro. I bilo je to vrlo stresno meni za raditi, jer to su bili mislije 60 minuta, sa po 4 gosta i po 5 priloga. Krajnje ambiciozno. Gosti za teme kojih tad nisu bile prisutne, nije bilo ni gosti, kog da ti zoveš. Ti slažeš ono kao Atlantida, možda ovaj egiptolog malo nešto o Egiptu, a ovaj možda sveći malo o potopu, pa će samo se nešto složiti. Pa tu neki prilozi i tako dalje. I s vremenom se smanjivao taj broj gostiju i onda je počelo misliti dva po tjedna, mislim se to potpuno nemoguće. Jer ja se sjećam tih 4 tjedna između emisija, ja sam tad u to vrijeme na radio. Mislim, to je za mene bilo vrlo stresno. Ljudima svakom pojedinačno, pa onda dođe gomila nepoznatih ljudi koji se međusobno ne znaju. Pa prilozi, pa sve na minutu na španano. I kasnije kako je krenulo se omekšavalo, počeo sam omekšavati granice tematike, jer više nisam mogu iz tjedna u tjedan imati. I onda je neka parapsihologija postala i remote viewing, i telepatija, i telekineza, i mind over matter, i svi drugi mogući fenomeni, osjetilnost biljaka. NLO, što je bila samo jedna emisija o svemu, je postala NLO u povijesti, NLO je na mjesecu, NLO je ovdje. I tako sam ih razrađivao i onda sam uvodio teme koje imaju sense of wonder, neke osjećaje začudnosti, a koji nisu ekstremno baš nekakve znanstvene, recimo Jules Verne ili neke teme iz duhovnosti i slično. I u stvari ja nikad nisam razmišljao o emisiji Na rubu znanosti u kontekstu isključivo znanosti, nego više u kontekstu ukupnog ljudskog znanja. Do, neki ja bi... kažu pseudoznanosti. Pa, kako se zove pseudoznanost, je još jedan jako dobar termin koji recimo Karl Popper je fenomenalno u svojoj knjizi u biblioteci AGM koji sam objavio suđenje Darwinu dao 10 točaka koje karakteriziraju pseudoznanost. Svih 10 odgovaraju teoriji evolucije. Samo toliko. Pseudoznanost je u stvari u 21. stoljeću jedna kategorija koja se lijepi na podatke koje uglavnom su vezane uz rezonansijsko-vibracijsku prirodu stvarnosti. To je apsolutno nevjerojatno. Dakle, od 2002. si na raspolagu njemu samo ono što smo nekad davno zvali misterije. Znači, emisije na rubu znanosti su de facto bili ono Arthur Clarke, uzmeš misterije. A s vremenom se te misterije počeli pretakati u naš svijet, a ne samo zato, nego 21. stoljeće je donijelo mnogobrojne prave znanstvene proboje na mnogim poljima koja su pokazala jednu sasvim drugu paradigmu, koja je malo, joj je problem za prihvatiti, koja zapravo govori o nekakvoj vibracijsko-rezonanskoj povezanosti i nekoj fraktalnosti. I to su novosti koje mnogim se znanstvenici na svijetu bave. Ja u svojoj knjizi imam ih predstavljeno nekoliko s kojima sam razgovarao. Jer ta knjiga je nastala zbog antitranshumanističke, više kroz susrede s ljudima. Nisam ja sad tu knjižnicu se neku zabio pa pisao. Nego jednostavno sve što sam naučio 2-3 godine, bum, unutra. Kako se zove, tako da je, inače ima još, a da te prosvjetlim, dakle, ako već pričamo o tim etiketama. Znači, postoji etiketa teorije urote. Ona se, recimo, na društvenu analizu svijeta, kada ti analiziraš poveznice i ko upravlja svijetom i kako, ako ih uočiš, što se zove teorija urote. Ako isto to napraviš u prirodnim znanostima, pa kao Rupert Sheldrake, uloviš i dođeš do koncepata morfogenetskih polja, dođeš do koncepata DNK koja ima svjetlosnu komunikaciju, zvukovnu i sve tako dalje, čime se mnogi ljudi bave, Piotr Garjajev i drugi, onda ćeš dobiti na titulu pseudoznanstvenika, ovisno da li si taknuo društvenu dogmu ili znanstvenu. Ali, puno je dogmi za doticati. Ako slučajno nisi baš za Europsku uniju, onda si eurofob. Ono, ako si u onoj dvojbi, znaš danas ima postoji dvojba, ono, da li parovi imaju pravo na djecu ili djeca imaju pravo na mamu i tatu. To su dvije opcije. E sad, ako izabereš jednu ili drugu, ovisno možeš dobiti etiketu, ne znam da si homofob. Ako recimo ukazuješ na neke podatke u povijesti, možeš dobiti titulu da si povijesni revizionist. Mada ne znam kakva bi povijest znanost bila bez revizionizma, što bi uvijek bila ista. Onda ima još, ako uočiš da se zemlja godinama hladi, onda ćeš postati climate warming denier, odnosno, u tu svrhu se vam smislio neke kontraetikete. Pa onda možemo razmišljati recimo da neko ko ne vjeruje u teoriju urote, vjeruje u teoriju spontanog razvoja događaja.
neko ko smatra da su osporavatelji globalnog zatopljenja, global warming deniers, bi bio sljedbenik ugljičnog kulta. I tako, možemo se šamarati s tim etiketama, ali one u stvari isključivo služe time, jer poznata je stvar, u prethodnim mojim knjigama imamo 9. knjiga, jer sam se time izdašno bavio. Kako manjina upravlja većinom? Manjina sa M, sa većinom sa V. Pomoću mišljenja sa M. To mišljenje je u pravilu nametnuto, konstruirano i ljude se na njega navikava, ali ko im je kriv kada hode u ulici i gledaju samo u svoje smartfone? Znaš što mi nije jasno? Evo, ispire nam se mozak, jel, na sve moguće načine. Prilično je sve oko nas, ne znam, iz perspektive možda, ne znam, gledajući ovako na koji način ti gledaš, da zapravo ljudska rasa uništava samo sebe. E sad mene zanima kako... To nikad nije bio moj zaključak. Kako zapravo... Zašto ti jednostavno ne odeš negdje na neki pusti otok? Kako možeš živjeti u civilizaciji gdje je toliko sve... Ne razumijem, meni se sviđa. Ne razumijem pitanje. Evo, ja ne razumijem taj dio, ne? Dakle, a koji, šta ne razumiješ pa, u tom pa da mi se razumijem, sviđa živjeti? Pa znam da ti se sviđa živjeti, ali recimo, dakle, sve oko nas je napravljeno tako da zapravo potire čovjeka, da se trude svi oko nas, dakle, znaš što mislim. Pretpostavljam, a gledaj, da ti stvarno velim, šta mene briga za to? Ja imam izbor da mogu napraviti ovako ili onako. Pa se družim s prijateljima, slušam ploče. Ja gledam cijeli dan, znači cijeli dan zapravo ne uočavaš nekakve te neke stvari koje možda drugi ljudi ali ne primijeću. Ali moram reći još jedne stvari. Koliko te to... Ali ti se ovdje se zahvaćala na smrt transhumanizmu, ali ja uočavam i druge stvari. Uočavam recimo tu nevjerojatnu magiju sinkroniziteta koja se događa neprekidno i sve više i više ljudima. Spoznaje o placebu koji pokazuje da naše uvjerenja oblikuju fizičku stvarnost naše tijela, a kroz rezonancijsku možda i nešto drugo izvana, pokazuju zapravo da je tu u stvari ključ percepcije. Nije sad taj transhumanizam, on u stvari čak pomaže ljudima. Jer se sad prvi put na početku 21. stoljeća više nije akademsko pitanje da li je čovjek, da li je važnije inteligencija ili svijest. To je prije bilo akademsko pitanje. Sad više nije. Jer se tehnološki transhumanizam uvodi na temelju toga da je inteligencija važnija. Tebi ne trebaju zapravo svjesni ljudi. Koji će tebi su dovoljni i inteligentni roboti za većinu stvari, od vožnje avionom do kuhanja i tako dalje. Ne? Ali se radi o tome da u isto vrijeme upravo ova sinkronicitetnost koja pokazuje nekakvu, pazite ako je sinkronicitet događaj koji krši uzročno posljedični niz, a ima značenje za ono kom se događa. To su nevjerojatne stvari. I to ne pričam onim kad ljudi osporavaju sinkronicitete kao evo nešto se vidio pa se povezao sam. Ima i toga. Ali ja pričam o stvarima koje su statistički nemoguće do trenutka da se predmet pred tobom pojavi. Dakle, govorim o stvarima koje kad pričam svojoj srednjoj kćeri, velim se, ja lud. Ona meni vidjela, to se sve stvarno dogodilo. I opet smo na toj dvojbi. Dogodilo se. To je fakt. Ostala interpretacija. Da li se dogodilo kao nevjerojatna podudarnost i slučajnost ili se dogodilo kao odraz dubljeg smisla? Drugim riječima, ako počneš pogledati stvari iz odraza dubljeg smisla, ti shvatiš da imaš samo na jednom stvari monopol i samo nad jednom stvari ti upravljaš i drugo se tebe ne tiče, a to je tvoj doživljaj stvarnosti. I to ti je to. Prema tome, kako se zove, baš zbog toga što taj doživljaj stvarnosti jest naše središnje mjesto koje se u našoj civilizaciji uopće ne uzgaja. Mi uopće ne vježbamo alate, mi nemamo ideju da naše tijelo nismo mi. To niko nikad nije rekao. Ali nismo. I kako, je li to teško dokazivo? Pa nije teško. Držiš čovjeku ruke i noge, on i dalje tu, a nema ni ruku i nogu. I tako možeš ići ne znam do kuda. Znači, gdje si onda ti ako nisi nigdje tu? U naručenju s te perspektive stvari izgledaju potpuno drugačije. Jer ako je svemir vibracijsko-rezonancijski po naravi, a moje uvjerenje oblikuje unutarnju rezonanciju koja rezonira s onim izvana, a sinkronicitetima komuniciram sa svijetom, zašto bi ja sad trebao brinuti tuđe brige? Tako da mene zapravo za ovo sve ono, uopće ne marim. Šta mi briga? Na kraju krajeva, hoću umriti jednog dana? Hoću. I šta? Evo, ja moj prijatelj, baš koji je inače OPG-ovac, veli on meni, vidiš, ja sadim ono svašta sadim i uopće ne koristim ni herbicide, ni gnojiva, ni ništa, imam svoje metode. Sve zemlja daje nevjerojatno. I veli on meni, sa zemljom ti nije ništa loše. S njom je sve okej. Okay. Jer ima ona izreka kako ćemo zemlju ostaviti našim potomcima. On veli, pravo pitanje je kako ćemo potomke ostaviti zemlji. To ti je pitanje. A kakvi će biti, to će ovisiti od doživljaja u njihovoj stvarnosti. A kakav će biti taj doživljaj, to će ovisiti o tome koliko će imati raspon svjesne pažnje.
i najveći zapravo napad transhumanizma na čovjeka uz zračenja, mnogobrojne i sve drugo, jest sužavanje ljudske pažnje. Da današnji klinici ne mogu više pročitati duge rečenice ili nekakve šire tekstove. Zašto? Jer mozak zbog neuroplastike se prilagođava onom što radiš. Mi to koristimo kad vježbamo instrument. Ponavljamo puno i mozak to nauči. Ali on to radi stalno. I ako je tvoja fragmentiranost, kao što sam gledao nedavno u vlaku od Rima, gdje sam išao, od Rima do Venecije, ili ne, do Trsta, dečko krme 5 sati, ja si mislim, 200 miliona neurona svake sekunde se pali da bi on to radio. Njemu je mozak prilagođen za fragmentirano razmišljanje. A s obzirom da će ovo možda zvučati preduboko, ali etika jest fiziologija, ako će ljudi tako smanjivati sebi zdravlje, ljudi neće ni znati buduće generacije da im je loše, šta im je loše ili kako da imaju ikakav vid introspekcije. Tako da to u stvari, ovaj transhumanizam otvara fenomenalnu dublju metafizičku priču, koja nije ni najmanje nekakva, niti je religijska, ni ništa. Sad dolazimo do pitanja, trebamo čovjeka lovdati u klaut? Praktično pitanje. U redu, idemo. Što je čovjek? Dotaknuli smo se malo u jednom trenutku, zapravo spomenuo si klimatske promjene. Nedavno su se pojavili demanti, dakle ljudi, stručnjaci iz PMF-a koji su iznosili neke podatke demantirajući tvoje tvrdnje o tome da zapravo nema globalnog zatopljenja. U ovoj tu knjizi koja je na stolu nalaze se jedno 50 citata vrhunskih svjetskih znanstvenika koji svi do jednog unisono pričaju. Ja osobno, ja inače znam kako se zove da uvijek postoje neki Kerberi i to. I također, da se još nešto razume, ljudi koji znaju profesionalno u klimi, oni ne smiju ništa reći, jer će dobiti etiketu. To je mali problemčić. Onda ti bolje ništa ne znati, jer ako slučajno saznaš, onda si u etičkoj dvojbi. Ali ako ne znaš, onda je okej. Okay. Dakle, gomila tih znanstvenika, na kraju krajeva, sad jedan čovjek ovak ima snop titula od MIT-a, u Americi napisao knjigu o tome. Dakle, to uopće nije ništa posebno. Dapače, svi astronomi s kojima sam pričao, znanstvenici, uopće nisam, niko nije ni rekao da to postoji. Zapravo, svi znaju da ne postoji. Ali što se zbiva? Tu imamo princip Edwarda Bernaysa i društvenog inženjeringa koji je on opisao u knjizi Propaganda iz 1927. Kako on radio? Kad je htio kad je došao neki klijent, htio prodati neku robu na tržište ili neku ideju ili bilo što, što bi on napravio prvo? Napravio tijelo, neko kvazi znanstveno tijelo, koje bi onda kao slalo te informacije i onda bi, i sami recimo, ako je bilo riječ o, ne znam, onda bi tu zapravo plasirao ideje. Kao da recimo napraviš, ne znam, zamisliš si da bi mogao prodavati šećer kao dobar za zube, što ti treba, kvazi znanstvena institucija koja proučava šećer i njegove dobrobiti i šalje pres materijale i onda svi misle da je to stvarno. To ti je IPCC, International Panel for Climate Change. Sve što se ikad pročitalo u novinama i vijestima, sve do jednog, ili je IPCC ili List Anglija. Količina informacija koje dolaze iz samo jednog centra je nevjerojatna. Jer ljudi obično pročitaju vijest, ali kako ja znam da nije važno što se priča, nego tko priča, vrlo često, ti sve vijesti koje sam vidio, svi su, pa to je isto tijelo koje pritom nije čak ni znanstveno tijelo. Što misliš o Greti Thunberg? Pa mislim, što mislim? Uh-huh. Pa mislim da je to bila jedna, kak se zove, kampanja, propaganda, koja je trajala jednu godinu dana, koja je imala nekoliko svojih koraka, a koja je trebala stvoriti lažno izvanredno stanje, da bi se uvjelo izvanredno stanje, što se uvjelo zbog klimatskih promjena. Dakle, da se malo ubaci u petu brzinu ta ideja globalnog zatopljenja. Ljudi sad misle zbog čega bi sad neko lagao zbog globalnog zatopljenja ili ne bi. To je naravno idiotski, zašto bi to netko radio. Ali ako se zna da je zapravo uvijek globalne, kao takozvane klimatske promjene, se uvijek spominju uz ekonomske promjene. To govori šefica MMF-a uvijek. Nećeš ti čuti nijednog čovjeka, klimatske promjene i ekonomija. Zato jer se kroz ideju klimatskih promjena želi utjecati na ekonomiju na taj način da se ljude penalizira zbog lučenja CO2 kroz pametne mreže i pametne gradove. To znači jedan sustav kontrole nad energijom samom i tako dalje. Tako da, velim, što se tiče ovih, recimo, iz znanstvenika, evo, ima tu, to sam si dao truda, to su dosadne stranice. A da ne pričam, upravo ima peta knjiga koju pratim tu temu. U svakoj od njih ćete naći obimna poglavlja sa puno citata mnogobrojnih svjetskih znanstvenika. Prema tome, kako je on rekao Đorđe Balašević u staroj pjesmi, kako su lagali mene, tako ja lažem vas. Još jedna aktualna tema, pogotovo ovih dana u Hrvatskoj, masonerija u Hrvatskoj, veza masona i korporatizma, recimo. Ja mislim da ta priča sa masonima je puno pretjerana. Kao prvo, nisam se nikad bavio striktno tom temom, jer se tom temom ne možeš zapravo baviti. Ali bih rekao ovako,
Ono što bio sam recimo prije dosta godina u Latinici na neku temu masoni, pa su došli, dolaze neki masoni. Imaš puno tih para, ajmo reći paravojnih postroba masona, da tako kažem. Znači, nekih masona koji u stvari nisu masoni. Svako od nas može se udružiti i prozvati se kako hoće. E, s druge strane, postoji ona središnja, stara, ezoterijska, okultna linija masona, koja uvijek i prije svega zapravo se bavila zato ovakve afere ne mogu prozlaziti od pravih masona. Ovo su smiješne stvari. Jer se tu, kako se zove, kod prave masonerije se radi o dubokoj posvećenosti jednom, rekao bih, o želji da se u stvari čovjek iz grubog kamena pretvara. Znači tu se često puta, uglavnom se ljudi dominantno bave pitanjima morala, ispravnosti i tako dalje. E sad, tu ima i taj faktor da ta unutarnja struja koja sebe smatra različitom od profanih, ali s druge ruku na srce čovjek je mogao reći, aha, smatraju se elitistima. Ali gledaj, ima jedna jako dobra pričica koju sam negdje pročitao. Ono, bile su 4 stepenice i Budin kip. I sada čovjek hoda po te 4 stepenice i pokloni se Budi. I sad nakon nekog vremena, kako se zove, niko ne obraća pažnju na stepenice, a od istog granita su i ovaj granit sa stepenica veli. Pa šta je, tu nas stalno gaze, a ovom granitu od kojeg je Budi napravljen na tebe se svi klanjaju. Pa šta smo mi gori od tebe, ne? A on kaže, gledajte, da bi se vas napravilo, trebalo je 5 puta zamahnuti, kako se zove, čekićem da bi se dobila stepenica, da bi se kip Budi napravio trebalo 200.000 puta. To je bila jedna dobra palabra koja govori da u stvari su oni imaju neke želje za društvenim angažmanom, uvijek su i imali. Ne? E sad, tu sad dolazimo do klasičnog onog pitanja šta je dobro, a šta je zlo. Zato jer mi cijelo vrijeme zaboravljamo da smo dio nekih procesa koji se stalno mijenjaju. Znaš, u jednoj fazi, evo recimo prije 100 godina, je ideja fašizma 20. bila super popularna. Pazi, to je vrijeme prije Drugog svjetskog rata. Italija ima ekonomski razvijen fašizam, to je živi hit u svijetu i tako dalje. Danas, kad spomeneš fašizam, sve je najgore. 20 godina se odmotalo, stvari su se dogodile. Tako da, ja mislim da jest veliki utjecaj raznih masonskih društava, ali puno dublji nego što mi mislimo u smislu ovih nekakvih samointeresnih sfera. To je zapravo, rekao bih, čak pomalo jungovski princip oblikovanja i ugrađivanja zapravo i povezivanja kroz simboliku materije i duha. I to je ono što je negdje u izvoru. A sad, svaka skupina ljudi se inače povezuje. Imamo jednog prijatelja koji se počeo pušiti lulu. I veli on, nas pet se nađemo, pet pušača lula. I pušimo, izmjenjujemo duhan. I veli on, mi smo ti nakon 2-3 mjeseca ko masoni. Znači, ovaj, ne znam, slučajno je ovaj liječnik, ovaj nešto, ali oni su si veći klub, njih pet zbog lula, nego, znaš kako bi se reklo, imaju svoju spiku. E. Tako ti je to. Tako da ja mislim da ovo tu po novinama i ovo mislim da to je jednostavno smiješno. Da to, kao prvo, niti dotiče pravu masoneriju, niti govori išta značajno o masonima, a što se tiče tih umrežavanja, pa mislim za interesna umrežavanja ne moraš ulaziti u masone. To se radi na razne načine. Evo, recimo, obiteljski princip koji je nama došao iz dinarskih krajeva je bio rođo. Samo, to je samo rođo. Tako da... Kad govorimo o mrežama, jedna druga vrsta mreža. Pa ne, ali kad pričamo o toj drugoj vrsti mreža, onda se ne može opet stvoriti stvar samo na masonu, ono su kao nešto poznato. Ali mi moramo vidjeti da se ta mreža sastoji od jako puno raznih tijela. To su predmet toga su bile prethodne knjige. Znači, mrežu, šta čini mrežu? Mrežu čini skup više ili manje tajnih organizacija i društava od kojih se svake, sve su specijalizirane, sve su povezane i sve se nalaze. I tako, evo, recimo, što čini mrežu upravljanja svijetom? Znači, ništa nepoznato, ništa nepoznato. Evropska unija, birokratska struktura koja je kroz ugovore zapravo napravila državni udar nad zemljama Europe, MMF kao nekakav promotor nekakvog ono, ekonomskog imperializma. Onda imamo tu, recimo, UN, koje su, to su najpoznatije, izgrađene na Rockefellerovom terenu, znači dao čovjek zemlju, znaš kad ja izgradim na svojoj zemlji kuću, to je moja kuća, obično. Dobro, on je kao da. Onda imaš Bilderbergsku skupinu, koja je zamišljena da povezuje elite Amerike i Europe. Pa imaš trilateralnu komisiju, od čega su i naši mnogi politički prvaci bili, neki članovi bila tamo u zadnjem redu, koja povezuje Japan, Ameriku, SAD. Onda imaš, recimo, Rimski klub, udrugu Trust mozga koji je bio zadužen za promociju te priče ekologija, globalno zatopljenje, ekološki otisak i sve to, koji je postao CO2 otisak. I tako, onda imaš Hudson institut koji se bavi proučavanjem futurističke, a ovo to imaš i društvo, društvo recimo Okruglog stola. Imaš recimo Council for Foreign Affairs američki, znači Američko vijeće za vanjske poslove. Legalna stvar, imaju časopis i oni, ta skupina od 200 ljudi daje administraciju za sve američke predsjednike.
Znači, uvijek isti 200 ljudi na vlasti koji nekog predstavljaju. Imamo u Engleskoj kraljevsko vijeće za vanjske odnose i tako dalje i tako bliže. I sad se, kako se zove, sve te mreže na neki način imaju određeni, ja nemam, rekao bih, opet sumerandi. Zato je zapravo ključno samo jedno pitanje. Ovo sve što mi pričamo, to se sve sigurno događa. I sad se prvi put, nakon dugih desetljeća, stoljeća, nameće jedno pitanje. Je li ovaj naš takozvani razvoj spontan ili je dirigiran? To je pitanje 21. stoljeća, ništa drugo. Drugo se nema ništa za osporavati. Jesmo li mi već prekardašili vrijeme? Ne znam, da vidimo. Pogledaj, možete. Pa nismo. Tek je 17, moram uzeti 17.43. Gle, ja onak moram biti vrlo blizu prema tome ako hoćeš još razgovarati. Nije da imam šta pamet onaj dan i 20 minuta. Htjela sam još, kad smo spominjali mreže, ali zato sam rekla jedna sasvim druga mreža, 5G, o kojoj isto imaš nešto za reći, ali nemoj otići baš jako u širinu. A šta si ima reći o 5G mreži što već nije rečeno? Mislim, koliko to zanima, dovoljno da ukuca u internet i vidjet će dovoljno toga rečenoga i da ne pričam da su kod nas bila organizacija. Mislim, ukratko, za one koji ne znaju, ne, znači, sad su već stotine satelita u orbiti, a bit će ih i tisuće, koji će zemlji omogućiti da internet bude svuda dostupan. I to široko pojasne, ono što nam treba za virtualne stvarnosti i sve. I to će se raditi tako da će se zemlja obasipa sa 13 do 30 GHz energije, zbog čega to je pravi ekološki problem. S obzirom da su kapljice vode i molekule vode od kojih smo mi svi sastavljeni, reagiraju na okoliš i zemlja ima svoju frekvenciju, pravo pitanje kojim bi se ekolozi trebali baviti, da se bavi pravim stvarima, nije fiktivno izmišljeno povećanje, smanjivanje ledenjaka koji se zapravo povećavaju, nego ugroza zdravlja od 5G mreže na širokoj skali. Kad su se palile neke antene u Nizozemskoj drugdje, padale su mrtve ptice i kukci i svašta. I to ti je sad ta ideja. Ja osobno mislim, kada se malo ezoterijski gleda, ja ne mogu drugačije ni gledati. Odjednom shvatiš da ti za interpretaciju svijeta nije dovoljno, znaš ono, za živjeti nije dovoljno ljudski. Tako je ovo. Ti odjednom vidiš da se to zapravo radi neki frekvencijski oklop oko Zemlje. Praktički, za što je potrebna 5G mreža? Da bi se stvorio taj brain net, o kome priča Michio Kaku. Ono, jel, nas više ne zanima internet, nas zanima brain net. Znači, svi naši mozgovi spojeni, danas se to radi kroz analize informacija, 30% energije svijeta se koristi za skupljanje informacija, sve se skupljaju, i mining i sve to. I uglavnom, kada se sve to napravi, oni imaju jednu ideju. Kako smatraju da je svijest nastala zbog puke složenosti neuronskih mreža, a inače to pitanje mozga za evoluciju je jako teško, pitanje kokoš ili jaje. Znači, da kako je mozak evolucijski nastao, ali šta se zbiva? Neuronske mreže su kao nekako bljeskovito stvorile svijest od negdje. Samo se pojavila zbog puke kompleksnosti. I ta Michio Kaku kaže, kada se stvori takva kompleksna mreža ljudskih mozgova umreženih u taj brain net kroz hardware koji se zove 5G mreža, onda ćemo i mi jednom trenutku možda bljeskovito doživjeti svijest velikog kolektivnog organizma. To su sve ideje, kao što sam rekao, to su sve citati najpoznatijih svjetskih znanstvenika na svijetu. Ništa potpuno izmišljeno. To je ta ideologija transhumanizma, koja je u stvari neki način pseudorilijska. Njoj nasuprot stoji jedna potpuno druga znanstvena paradigma, koja je zbog toga često puta toliko i napadana. Jer ona pokazuje da je zapravo jedino što čovjek u stvari treba se, čim se intenzivno treba baviti zbog fizikalno-bioloških zakonitosti prirode, jest disciplina i higijena vlastite misli, introspekcije i jačanje vlastite pažnje. Koliko god to nekom zvučilo kao, a da, sad ćeš ti kao ne... To sve itekako ima veze. Da ne pričamo da ima čak i uzrosno-posljedične veze direktno, jer se dovodi u drugo stanje svijesti s kojim komuniciraš sa drugim čovjekom i na njega utječeš i tako dalje. To su te male rupice u tom najizgled monolitnom zidu. Jer koliko ja vidim, još se nisu ostvarila transhumanisti u svom predviđenjima malo žure. Oni bi htjeli, ali nije baš tako lako iskopirati mozak. Ali imaju oni matematiku. Evo, Bostrom, poznati filozof, 2003. napisao Utjecajni rad, živimo li u simulaciji. Znači, to je rekao ne David Icke i ne film Matrix, nego filozof koji je jedan od glavnih svjetskih transhumanista. I on je rekao, ne znam, sad sam zaboravio brojke, sa 10 na 15 do 10 na 20 računskih operacija u sekundi mi možemo rekonstruirati cijelog čovjeka, sa 10 na 31 do 10 na 36 cijelu ljudsku povijest. To su njihove ideje, sve pretvoriti u matematiku. Problem je u tome što je matematika samo i sve ovo što mi jesmo, to je pojavna stvarnost. A doživljaj i ono što se gdje se stvari zaista zbivaju je nematerijalna stvarnost. Naš um je nadprirodni fenomen. Samo nek se ljudi zapitaju, evo, ko sam ja za sebe? Ko si ti? Gledaš kroz neke oči, od nikud ni u šta. I tako, tako da, eto, zanimljivo je to vrijeme. Meni se jako sviđa u stvari. I uopće ja zapravo osjećam optimizam, ne pesimizam. Meni su te ideje transhumanističke smiješne. To je jednostavno smiješno. Jesi li doživio nekakve napade? Mislim, je li neko rekao, čuj, daj malo
Šta? O čemu pričaš? Pa, ili... ali to, ovo sve je citirano iz transhumanističkih radova. Ljudi samo misle, ljudi ovako misle, da kad se priča o ovim stvarima, da će oni koji ih provode kao, joj, neko je rekao, pa danas na svijetu imaš na internetu tome, tone tih tema. Znaš kako oni u stvari reagiraju? Oni to sa zanimanjem gledaju kada neko tako još dođe, vjeru, ovo si dobro, sve, nije loše, ono je, potpuno je tako. Znaš, nije to tajna, da, to je točno tako. To ti je to. Dobro, znači, što nam je činiti? Hakuna Matata, recimo. Pa, gle, ja mislim da je potpuno jasno što nam je činiti. Moramo raditi upravo suprotno ono što se nameće. Znači, ako nam sustav želi fragmentirati pažnju, a fragmentirana nam je samom izloženošću internetu, jer naša neuroplastika se počne mijenjati već nakon 6 sati na internetu, ona slaže druge obrasce. Znači, mi zapravo moramo držati tehnologiju na najmanjoj mogućoj vjeri. Po pitanju ovih koncepata društvenih, transhumanizam nije samo tehnološko spajanje. To je promjena cijelog društva u mentalitet košnice. Jer kad imaš transhumanizam, 5G tehnologiju, ti mijenjaš društvo, strukturu. Uvodi se transrodna ideologija da bi se fraktalna struktura obiteljska promijenila u nekakvu kvazi vojničku informatičku. To je sve društveni inženjering koji treba gledati kao geometriju, a ne kao prodaje, a ovo je borba za slobodu, ovo je... Evo, još jedna etiketa, govor mržnje. Znači, ako čovjek govori nešto što nije u skladu s Ustavom, to je govor mržnje. Ali ako neka Amerika laže o Gaddafiju i spljuje ga ono, na ambasija kola i onda ga još izbombardira, to nije govor mržnje. Mi živimo u svijetu drugih kriterija. Drugim riječima, ljudi bi trebali vratiti svoju vlastitu pažnju natrag pod kontrolu. Znači, malo promatr stvari u svjesnice, a neće im biti teško, zato jer to jednostavno je takvo vrijeme u kojem živimo. Ja imam jedno poglavlje u knjizi koje pokazuje koliko je razvoj civilizacija i svijesti na Zemlji podložen elektromagnetskom okolišu kroz koji Zemlja periodično prolazi kroz Sunčev sustav. I eto, ja to vidim. Da ste spomenuli nekom riječ sinkronicitet, 2002. 2003. niko nije čuo. Nikoga nije doživljavao baš u toj mjeri. Danas ga mnogi ljudi doživljavaju. Placebo. Kad sam sjetio, pa zašto se placebo mjere lijekovi ako on već sam po sebi radi? Evo, 15 godina kasnije Joe Dispenza napisao 3 knjige o tome, pokazao i rekao ovako, sad sve znamo, nema više nikakvih tajni od toga kako mozak na temelju uvjerenja, to je najvažnije, kemikalijama i na druge načine kako stvara zapravo placebo ili nocebo. I ostaje li on samo jedno pitanje. Kad shvatiš da ti misli mogu ubiti, počneš se pitati o čemu razmišljaš. E sad, samo je pitanje da li se taj utjecaj misli zadržava samo na našem tijelu, a parapsihologija, koja je 30 godina se proučavala, i to se proučavali vrhunski znanstvenici, i ruski, i njemački, i američki, znači ljudi, William Tiller, to je jedan čovjek kalibra da kad moćeš u mojoj prvoj knjizi napisati gdje sve radi, u čega je sve bio dirigent, uopće ne razumiješ riječi, koji se bavio slanjem namjere na daljinu. Jer takvi ljudi, to kalibra, oni imaju otvoren um. On je iskušao, znači njih trojica su meditirali u jedan predmet. Ciljane vrijednosti da se mijenja, recimo, ne znam, vinske mušice da se rađaju ovako ili onako, pH vrijednost da se mijenja, ili takve neke tri ciljana parametra, zamotali u paketu celofan, poslali poštom u 2000 km udaljenu laboratoriju, uštekali u struju. To je bila samo baterija u stvari. I gledali su hoće li se mijenjati parametri. Mijenjali su se. I zato na neku namjeru smo poslali poštom. To je znanstvena disciplina koja je pokazala to. Drugim riječima, nije ovdje problem znanosti, nego je problem paradigme. Dakle, ove stvari koje je Alfred Ritz-Pohl otkrio, DNK i drugi, one su dostignute znanstvenim metodama. Ali ako znanstveno postignu zaključak nije u skladu s paradigmom, on ispada. Jer on izgleda kao nekakav luđački zaključak. Ali ako promijeniš paradigmu, a to se sad mijenja. Evo još jedan primjer. Nemoj, molim te. Mislim da smo već ovoga malo ipak prešli granice neke vremenske. Ne znam, ponekad po 2-3 sata ovako. Da, znam, ali i bit će prilike večeras za one koji žele čuti još malo više da dođu na predavanje. U kulturanu. U 7 sati, ako sam ja dobro. Pa da čuju i ono što nije ovdje se stiglo reći. Pa problem je u tome što je to jako kompleksna tema. Meni su neki moji prijatelji prijateljski sugerirali da je možda malo prekomplicirana. Nekad davno nije bila. S vremenom se novi koncepti nadograđuju. Ko je zakasnio, za svaki koncept moraš objasniti. Uvediš 10 novih koncepata, zvuči. I tako da nije baš to ni lako sasvim ukratko oživjeti. Objasniti je, ali onako oživjeti. Da zapravo puno to informacije za nekoga tko nije u tome, to je da, jako teško zapratiti. Da, to se postupno gradilo. I zapravo svi ljudi koji se bavili tom tematikom su svi dolazili istovremeno do istih zaključaka. To je nevjerojatno. Čitaš knjige po svijetu, svi su odjednom došli do istog zaključka da se na svijet nameće mentalitet roja ili košnica. Jer, a zašto? Jer kad počneš gledat, vidiš ono što jest. A to se doista događa. Ali dobro, ajde, kao što si rekla, nema se više vremena. Hvala ti lijepa. Molim.
Evo, dragi gledatelji, s nama je bio Krešimir Mišak koji večeras o ovim temama, naravno još puno šire, govori u Kulturani. Hvala vam što ste bili s nama. Lijep pozdrav.